Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Showtime 112. Danas se bavimo kokpitom i instrumentima za MiG-29. Kao što smo spomenuli u uvodnom videu, MiG-29 spada u takozvanu Flaming Cliffs kategoriju zrakoplova u DCS Worldu. To znači da njegov kokpit nije interaktivan, za razliku od novih i kompleksnijih modela. Većina prekidača je samo ukrasna, neki prekidači su animirani kod nekih bitnih funkcija, a instrumenti na instrument ploči uglavnom su funkcionalni i na pasivan način pokazuju što se događa sa zrakoplovom tokom leta i rada. Kad malo pogledamo ovu instrument ploču MiG-29, na prvi pogled je uočljivo da nije baš jako moderna, usporedbi sa drugim zapadnim avionima četvrte generacije. To je posljedica nekoliko faktora. Kao prvo, Rusi su uvijek težili nekakvoj jednostavnosti. Drugo, što se tiče razvoja elektronike, tu su uvijek zaostajali za zapadom. I treće, bilo je tu i propis o standardizaciji, to jest politika standardizacije zrakoplova različitog tipa, da bi se time olakšala prekvalifikacija pilota sa jednog na drugi tip. Ako ste u DCS Worldu savladali Suhoi 25T, onda ćete prepoznati mnoge ove instrumente i bit će vam relativno jednostavno prilagoditi se i na instrument ploču MiG-29. Najveća razlika zapravo sastoji se u nekim režimima zrak-zrak koje Suhoi 25 nema. Krenut ćemo od head-up displeja, on je vjerojatno najmoderniji od svih elemenata na instrument ploči, to jest na zrakoplovu. Ima nekoliko režima i podrežima, tu je prvo navigacijski, pa zatim nekoliko režima zrak-zrak, kako onih za borbu iznad vizualnog dometa, tako i neki za blisku zračnu borbu. Pa zatim imamo režim zrak-zemlja i imamo ovaj nekakav rezervni mehanički ciljnik. Ovdje gore desno imamo magnetski kompas. Ovdje se nalazi head-down display. Njegova jedina funkcija je da duplicira podatke koji su prikazani na head-up displeju u slučaju kao nekakva rezerva ako dođe do nekakvog kvara ili oštećenja head-up displeja ili ako zbog možda prejakog sunca nije moguće ili je teško očitati podatke, onda pilot se može koristiti i ovim rezervnim displejem, ali osim toga nema nikakvu drugu funkciju. Ovo ovdje su razno razne lampice indikatori koji se pale u određenim uvjetima. Recimo kada uključite afterburner, odnosno dodatno sagorijevanje, imaćete lijevu i desnu lampicu, Rusi to zovu forsage. Ove lampice koje su trenutno upaljene, ove tri se odnose na trimer. Znači da je trimer u neutralnom položaju, kako po vertikalnoj osi, tako po bočnoj osi i po kormilu. Ovo ovdje dolje, ovi prekidači nisu funkcionalni, nisu animirani. Ovo ovdje je radar warning receiver na engleskom, odnosno prijemnik radarskog upozorenja. On funkcionira identično kao i na Suhoi 25T i preporučujem vam da pogledate video tutoriala za Suhoi 25T gdje je to detaljno objašnjeno, nećemo se ponovno baviti time jer nema nikakvih razlika. Ovo ovdje je ekran koji daje rezultate određenih testova, pokazuju se recimo nakon pokretanja zrakoplova i u nekim drugim situacijama, ali funkcionalan je. Ovo ovdje je indikator stanja goriva. Imamo ovo kao interno gorivo. Znači, interno gorivo je puno.
Ovo sa strane su dodatni tankovi. Trenutno smo opremljeni sa tri dodatna tanka goriva, znači ukupna količina goriva je nešto preko 6000 kg. Ovdje su lampice koje se pale kad se određeni tank isprazni. Kada se upali ova zadnja lampica dolje, to znači da smo na takozvanom bingo statusu i imamo goriva taman za povratak u bazu. Ovo ovdje je indikator koji nam inače pokazuje koliko kilometara još možemo preletiti pri ovom režimu rada motora, to jest pri trenutnoj snazi. Ovdje imamo još neke instrumente koji nisu toliko bitni u simulaciji. Ovo je indikator, to jest stanje pritiska hidraulike. Ovo je količina kisika koju imate na raspolaganju. Ovo dolje je indikator pritiska u kočnicama. Ovo je voltmetar. Ova dva instrumenta ovdje su indikatori temperature u jezgri motora. Pokazuju temperaturu u stotinama Celzija, pošto trenutno stojimo na tlu i motori rade na idlu, onda je temperatura relativno niska, ali ako povećamo snagu, povećat će se i temperatura. Ovo ovdje je dosta bitan instrument, on pokazuje broj okretaja motora u postotku. Znači trenutno smo na nešto preko 70%, to je idle. Ovo ovdje je radarski visinomjer. On mjeri do 1000 metara, nakon toga prestaje, nakon toga više ne funkcionira i funkciju visine u potpunosti preuzima barometarski visinomjer. Ovo tu, ovaj instrument je indikator vertikalne brzine. Pokazuje da li se penjemo ili padamo, da li dobivamo na visini ako je kazaljka iznad nule, ako je ispod nule onda gubimo na visini, mjeri u metrima u sekundi. Ovaj instrument posebne važnosti prilikom slijetanja, kad morate paziti da vam brzina spuštanja ne bude veća od nekakva 3 ili 4 metra u sekundi. Tu imamo još i indikator bočnog proklizavanja. Ovo ovdje je indikator brzine u mahovima. Jedan mah je brzina zvuka. Ovo je sat koji pokazuje točno vrijeme. Ovo je indikator horizontalne situacije. Ovo tu pokazuje u kojem smjeru je trenutno zrakoplov okrenut. Znači sad smo na nekakvih 140 stupnjeva. Ovo pokazuje udaljenost do iduće navigacijske točke. Ovo pokazuje u kojem smjeru bismo morali letjeti da dođemo do nje. Tu imamo dvije kazaljke koje se trenutno preklapaju. Ova žuta pokazuje u ovom smjeru. Ona nam pokazuje točan smjer prema navigacijskoj točki. A ova dvostruka bijela koja ima dvije paralelne linije, pokazuje kako je položena navigacijska ruta. Instrument također ima i ove dvije vertikalnu i okomitu liniju koje služe za slijetanje po instrumentima ILS, ako je aerodrom opremljen sustavom koji je kompatibilan sa ovim zrakoplovom. To su samo neki aerodromi na mapi Kavkaza. Ovo je takozvani umjetni horizont. Ovo ovdje je simbol zrakoplova, pokazuje kako se zrakoplov naginje. Ovo crno predstavlja zemlju, bijelo zrak i pokazuje nam pod kojim kutem je zrakoplov nagnut dolje ili gore. Trenutno stojimo na zemlji pa smo neutralni. Ovo je također indikator bočnog proklizavanja i ovdje isto imamo ILS, ako postoji. Ovo je dvostruki instrument koji pokazuje dvije stvari. S lijeve strane pokazuje se napadni kut, angle of attack. Znači do 15 stupnjeva je dopušteni
angle of attack, dopušteni napadni kut, nakon toga postoji rizik gubitka nadzora nad zrakoplovom. Ovo desno je indikator ubrzanja, odnosno G sila. Avion je predviđen da izdrži ubrzanje do nekakvih 9G, a nakon toga ulazimo u crveno područje i tu već postoji mogućnost oštećenja zrakoplova. Ovo gore je glavni indikator upozorenja. Ako nešto nije u redu sa zrakoplovom, dođe do nekakvog oštećenja ili kvara, ova lampica će se upaliti i bit će popraćena zvučnim signalom. Ovo ovdje uglavnom nije funkcionalno. Ovaj instrument ovdje je indikator brzine. Pokazuje brzinu u stotinama kilometara na sat. Ovo ovdje je barometarski visinomjer. Ima dvije kazaljke, trenutno su preklopljeni jer stojimo na zemlji. Mala kazaljka pokazuje visinu u tisućama metara i to na ovom malom unutarnjem brojčaniku, a velika kazaljka pokazuje visinu u stotinama metara na velikom brojčaniku. Znači, ako je mala kazaljka recimo na 5, a velika je na 3, onda smo na visini od 5300 metara. Ovo ovdje je indikator koji pokazuje stanje trapa, flapsova, zračnih kočnica i štitnika za usisnike. Ove tri točke dolje su stanji trap. On je trenutno izvučen, što vidimo po tome da su tri zelene lampice uključene. Ovo ovdje i ovo ovdje su indikatori zračnih kočnica i pale se kad su zračne kočnice uključene. Ovo i ovo su indikatori flapsova, odnosno zakrilaca. Kada su flapsovi ispušteni, one će se upaliti. A ove dvije lampice pokazuju stanje štitnika za usisnike. To je Vidjeli ste, to su štitnici za usisnike koji služe da bi zaštitili motor od usisavanja nekakvih predmeta koje se mogu naći na pisti ili na zemlji. Rusi uvijek jako veliku važnost pridaju mogućnosti operiranja sa slabo pripremljenih pista i baza. Tu naravno je uvijek povećana mogućnost da motor usiše nekakvo strano tijelo. U tom slučaju zrak se dobiva kroz otvore koje se nalaze iznad gornje strane. Ovo tu je indikator stajnog trapa, on je animiran. Ovo ovdje je panel koji nam pokazuje da li je uključen neki od režima autopilota. Ovaj prvi režim, takozvani demfer, je stalno uključen. Inače, autopilot je nešto različit nego na Suhoj 25T, pa ćemo se onda njime baviti u posebnom videu. Ovdje imamo još indikator, odnosno ručicu potiska motora koja je animirana. Animirana je pilotska palica i ovdje je ručica kočnice na kotačima koju koristimo prilikom zaustavljanja i pedale kormila su također animirane. Prekrili smo sve, odnosno pokrili smo sve one instrumente i detalje koji su funkcionalni na MiG-29. To bi bilo to u ovom videu. U sljedećem videu bavimo se procedurom pokretanja i poljetanja na MiG-29, a do tada pozdrav svima!